Damo se njemu pokloniti.
ti si na današnji dan po zvijezdi prethodnici. Narodima objavio svoga jedinog rođenca. Mi smo te upoznali svjetlom vjerom. Privedi nas gledanju svoje nebeske ljepote. Po gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu, koji s tobom živi i kralju jedinstvu Duha Sveta. Bog po sve vijeke vjeru. Amen. Čitanje knjige proroka Izaije. Ustani, zasjeni Jeruzaleme, jer dolazi svjetlost tvoja i slava Gospodnja sviće nad tobom. Jer gle, zemlju tmina pokriva i mrtvine narode. A tebe Gospodin obasjava i slava se njegova javlja nad tobom. Tvojoj svjetlosti koračaju narodi i krajevi sjaju zore tvoje. Očima okruži i promatraj, svi se oni sabiru k tebi dolaze. Izdaleka ti dolaze sinovi, kćeri ti donose u naručju. Gledat ćeš tad i sjati, igrat će ti srce i širiti se, jer tebi će poteći bogatstvo mora, blago naroda tebi pritjecati. Mnoštvo deva prekličete, mladi deva iz Midjana i Efe, svi će iz Save dolaziti, donosit će ti zlato i tamjan i hvale navješćivati Gospodnje. Riječ je Gospodnja. Zdravo budi, mladi kralju, u stolici rođeni, i od majke djeve čiste u jaslice stavljeni. Zdravo budi, mladi kralju, u stolici rođeni, i od majke djeve čiste u jaslice stavljeni. Zemlju, more i nebesa silom ti nadilaziš, a sad među volom oslom male šanse nalaziš. Zdravo budi, mladi kralju, u jalici rođeni, i od majke djeve čiste u jaslice stavljeni. Oj ti, drago janje Božje, u toj hladnoj štalici, kako drčeš, kako plačeš, ležeći na slamici. Zdravo budi, mladi kralju, u štalici rođeni, i od majke djeve čiste u jaslice stavljeni. Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Efežanima. Braćo, za cijelo ste čuli za rasporedbu milosti Božije koja mi je dana za vas. Objavom je obznanjeno o tajstvo koje nije bilo obznanjeno sinovima ljudskim drugih naraštaja. Ono je sada u duhu objavljeno svetim Kristovim apostolima i prorocima. Da su pogani su baštinici i su tijelo i sudionici obećanja u Kristu Isusu po evanđelju. Riječ je Gospodnja. Aleluja, aleluja, aleluja. Mi vjeme smo gdje izlazi zvijezda njegova, pa dođe smo pokloniti se Gospodu. Aleluja.
Znance narodne, pa ih ispitivaše. Gdje se Krist ima roditi? On im odgovoriše. U Betlehemu, judejsko, jer ovako piše prorok, a ti Betlehem, zemlja Judina, nipošto nisi najmanji među knježevstvima Judina. Jer iz tebe će izići vladalac, koji će pasti narod moj Izraela. Tada Herod potajno dozvao mudraca i razazna od njih vrijeme kad se pojavila zvijezda. Zatim ih poslao Betlehem, pođite reći, pomno se raspitajte za dijete, kad ga nađete, javite mi da i ja pođem te mu se poklonim. Oni saslušavši kralja, pođeš i gle, zvijezda koju vidješe izlazak, iđaše pred njima sve dok ne stiže i zaustavi se povrh mjesta gdje bijaše dijete. Kad ugledaše zvijezdu, obradovaše se radošću veoma velika. Uđu u kuću, prdaju dijete s Marijom, majkom njegovom, padnu ničice i poklone mu se. Otvore zatim svoje blago i prinesu mu darove, zlato, tamjen i smirno. Upućeni zatim u snu, da se ne vraćaju Herodu, otiđeše drugim putom u svoju zemlju. Riječ Gospoda. Oskudljenjam velete. Evangelium Szent Máté könyvéből. Amikor Herodes király idejében Jézus megszületett a júdeai Betlehemben, íme napkeletről bölcsek jöttek Jeruzsálembe, és tudakolták. Hol van a zsidók újszülött királya? Láttuk csillagát napkeleten, és eljöttünk, hogy hódoljunk előtte. Meghallotta ezt Herodes király, és megrémült, s vele egész Jeruzsálem. Összehívatta a főpapokat és a nép írás tudóit, és megkérdezte tőlük, hogy hol kell születnie a messiásnak. Azok így válaszoltak, a júdeai Betlehemben, mert ezt írja a próféta. Te Betlehem Júda földje, bizony nem vagy a legkisebb Júda nemzetségei között, mert belőled jő ki a fejedelem, aki pásztora lesz népemnek, Izraelnek. Erre Herodes titokban magához szivatta a bölcseket, és pontosan megtudakolta tőlük a csillag megjelenésének idejét. Aztán ezzel küldte őket Betlehembe. Menjetek, tudakozódjatok szorgalmasan a gyermek felől, és ha megtaláljátok, jelentsétek nekem. Én is kell legyek, hogy hódoljak előtte. Ők pedig miután meghallgatták a királyt, elindultak, és lám, a csillag, amelyet napkeleten láttak, előttük járt, amíg meg nem állapodott a ház fölött, ahol a gyermek volt. A csillagot meglátva nagyon megörültek. Bementek a házba, és ott látták a gyermeket anyjával, Máriával, földre borulva hódoltak előtte, majd kinyitották kincses ládáikat, és ajándékot adtak neki, aranyat, tömjét és mirhát. Mivel álmukban utasítást kaptak,
hogy ne menjenek vissza Herodeshez, más úton tértek vissza országukba. Ezek az evangélium igéi. Радости, да можемо заедно размишљати и славити оно што су народи, што су наши људи очували као баштину за нас и изрекли кроз песму, кроз обичаје, кроз оно што носи наш народ, што нас ујединује, што нам даје да го дарујемо другим народима и показујемо bogatstvo. Bogatstvo u srcu koje se događalo našim precima kroz zimske, snježne dane kada su čeznuli biti zajedno. Jer prije su ljudi pjevali dok su radili. Danas evo, slavimo pohod trojice mudraca koje nazivamo i kraljevima u Betlehem. Znači, grad koji je bio možda najmanji, odakle je izišao kralj David, koji je bio najmlađi sin. I razmišljamo kako je to kad Bog čini velika djela i izabire one koji su mali. Nakon ovog susreta kraljeva i novog kralja neba i zemlje, kako učimo našu vjeru, Isus, Marija i Josip odlaze. Odlaze u Egipat. Nose darove koje su primili, znači zlato, tamjan, smirno. I mi možemo usporediti kako je njima bilo otići. Jer danas je dobro da viđamo migrante koji dolaze i imaju dobre mobitele i kako gledati na njih, kako se postaviti. Oni su iz drugih naroda, nisu kraljevi, nisu mudraci, ali Bog ih šalje na jedan nama neobičan način. Prihvatiti one koji su drugačiji je izazov. Bio sam u Urugvaju 3,5 godine i upoznao jedan sasvim drugačiji narod. No kad bih došao u hrvatski dom gdje djeluju mladi koji su pravnuci ili neki čak šukununuci naših predaka koji su otišli iz domovine i došli u daleko obećanu zemlju, s kojom radošću oni čuvaju blago koje su gajili, ne znam, na otocima ili u Hercegovini ili u Zagori, i došli jer su bili gladni i nosili, čuvali. Evo i mi želimo, kao i ovih, što su ovi kraljevi donijeli darove, čuvati i prenijeti na mlade, na budućnost, da nose te darove silne radosti koje je ispunjala zimske dane naših predaka. Donijeti svoje srce, donijeti darove, jer otvoreni smo, dolaze drugi narodi. Trebamo ih prihvatiti, osjetiti ono što smo čuli u prvom i drugom čitanju. Drugi narodi čeznu za nečim što mi imamo, što ga smo primili u izobilju od naših roditelja, baka, djeda. I susrećemo ljude koji žive pomalo kao ateisti, nevjernici, možda su deklarirani kao pripadnici svoje vjere, ali nemaju iskustvo susreta sa Isusom Kristom koji se objavljuje kao maleni. Ono što nas crkva, Vatikan, Europa uči o vjeri je složeno. Kako pojednostaviti Isusovu riječ, evanđelje, ovaj radostan susret blažene djevice Marije i Josipa sa mudracima, kraljevima, kako prenijeti danas na susret na našem radnom mjestu, gdje postoje ljudi koji pitaju, a što vi radite za Božić? A zašto ste se vi našli na bogojavljanje u crkvi? Što se to događa tamo u crkvi? Posvjedočiti susret koji nadilazi sve što možemo novcem kupiti. Nadilazi našu ljudsku dimenziju, naše slabosti. I danas razmišljamo i o kralju Herodu. Znači čovjek koji je bio pomalo monstrum, jer se bojao, još što ako ovaj sad novi kralj preuzme i moj sin ostane bez prijestolja.
i dao je pobiti svu djecu u Betlehemu. Njegov sin Herod kasnije je svidla mu se žena od njegovog brata. I kasnije mu se svidla i čerka od njegovog brata. Znači, danas također vidimo da ljudi koji žive kao kraljevi Boga, Oca svemoćnoga, stvoritelja svijeta, svega kolikoga, stvoritelja svijeta, svega kolikoga, i u Božjeg Sina, koja nas odkupi od prečiste djeve, rođen se vastupi, od prečiste djeve, rođen se vastupi, i u Duha Svetog svi naroda i rasa za koje je Sin Božji došao na zemlju i očitavo svoju istinu. Objavi se, Gospodine, svim narodima, potakni i prosvijetuj sva srca da upoznaju Tebe, jedinoga Boga i koga si poslao, Isusa Krista. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Daruj svim narodima mir i blagostanje, ukloni nepravdu, utješi žalostne, pomozi svima koji su u nevoljama. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Prosvijetli i svom srcu privuci nas u oce vlasti, usmjeri ih na put pravde i istine. Učenjacima pokaži svoje svjetlo, da nađu Tebe i ispune se strahom poštovanja prema Tebi. Gospodine, smiluj. Gospodine, smiluj se. Sve nas koji danas slavimo ovu Euharistiju, ispuni revnošću za slavu Božju i spasenje duša, osobito oni u daljim misijskim zemljama. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine Bože, Ti se otkrivaš poniznima, a sakrivaš oholima. Usliši naše prošnje i daj da svi ljudi prignu koljena pred Gospodinom Isusom Kristom, po kom je stvoren svijet koji živi kralje vijeke vijekom. Narodi, nace, kralje, I slavimo
braću i sestre, da moli vaše žrtve. Bude ugodna Bogu, Otcu svemoguće. Primi, o Gospodi, žrtvu iz tvoje ruku, na hvalu i slavu svojega imena, i na tvoj s nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Gospodine, neka ti budu mili darovi tvoje crkve, to nije zlato tamljeno ni smirno, nego se danas prinosi i za hranu daje Isus Krist, koga ti darovi označuju, koji živi i kralje u vijeke i vijeke. Amen. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Gore srca imamo kod Gospodina. Hvala dajmo Gospodinu, Bogu našem. Dostojno je i pravedno. Uistinu, dostojno je pravedno, pravi sposobnost da dolazi i svega zahvaljamo tebi, Gospodine Sveti Oče, svemogući vječni Bože. Ti si danas u tajstvu našeg spasenja, u Kristu, objavio svim narodima na prosvjetljenju. Kad se on pojavio u našem smrtnom tijelu, novom si na slavu njegove besmrtnosti obnovio. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestavnim gospostima i sa svom nebeskom vojskom pjesmom tvoje slave pjevamo bez prestanka. U to vrijeme godišta jedno nebe.
Sina, prinosimo ti gospodine kruh života i kalif spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smjerno te molimo da nas pričesnike tijela i krvi Kristove Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, gospodine crkve, svoje širom svijeta i završi je u ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Vladislavom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koje usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u tvom smilovanju, privedi k svijetu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavredimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom i blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu, Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Jesus, save me.
Htio sam da se pričastim ovim tajstvom. Daj da ga promatramo čistim pogledom i primamo odanim srcem. Hristu Gospodinu naš. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Blagoslove svemoguće trojedini Bog. Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Pođimo u mir. Yeah.
Sin sam roda,
dragi naši gosti, dragi naš velečasni, koji sada prisutaju kod nas, ali nadamo se da nije zadnji puta, i dragi naši pjevači, mogu kazati da sada već kao i prijatelji i sa našim pjevačima ćemo se nadalje javiti družiti. Jako mi je drago i dozvolite mi da u ime Hrvatske samouprave grada Arhanja da vas toplo pozdravim i ja zaželim dobrodošlicu. Jako mi je drago da ste se odazvali našem pozivu, našoj pozivnici koja je za ovaj naš lijeti blagdan, za blagdan Tri kraja, uvijek od nas u Arhanju, sada već 20 godina. Jako nam je drago da svake godine možemo pozvati i da se odazovu iz Hrvatske velečasnici, župnici, isto tako i zborovi. Ali posebno nam je drago da ove godine, sada prvi puta, možemo ovdje pozdraviti pjevače samo dečke. Jako nam je drago da sad imamo prvi puta muški pjevački zbor ovdje kod nas u našoj crkvi, jer znate, bila je već i Vjera Sloboda, pa bili su već i iz Osijeka, Svirači, iz Šterišća i iz Miholjca, iz Mostavine, mogla bi nabrajati ove naše prijatelje sve, ali i u slavnu samo dečki kućni su bili. Tako da su nas lijepo iznenadili, jako nam je drago i nadamo se da ova naša suradnja će se nastaviti, nije to sada prvi puta. I ja ne bih nadugovlačila riječi, još jednom se zahvaljujem svima našim vjernicima koji su došli na ovo slavlje. Ja mislim da možemo kazati da smo lijepo završili ovo božićno doba, jer znamo da je Tri kraja uvijek završetak božićnog doba, tako da i onda ja mislim da mi smo jako lijepo i sa prodikom velečasnoga, a isto tako i sa pjevanjem zbora. Ja želim svima i sretnu novu godinu, pošto još nismo se tako okupu sreli, i mir i blagoslova uz Božji blagoslov svima nama, neka nas dragi Bog čuva i da se vidimo ponovo za Tri kraja na godinu, jer to je uvijek naš najpravi hrvatski blagdan. Ja mislim da tu u okolici, u cijeloj Baranji, možda mogu kazati i u regiji, samo kod nas, to je uvijek tako. I daj Bože da bude i ponovo tako. Hvala vam lijepa da ste nas poslušali. Thank you.